udruga je osnovana 1925. godine, a osnovali su je mladi obrtnici, napredni ljudi u ovom kraju. Mi smo u udruzi promijenili naziv u Udrugu za očuvanje kulturne i prirodne baštine. Dakle, ta naziv pokriva sve ono što je nekada udruga radila, a smo mi dodali još i ovo povijesno istraživanje, znamenitosti kraja i tako. U 83. četvrte smo počeli izgradnju ove zgrade gdje se sada nalazimo, namjenski s ovom prostorijom za etnozbirku. Etnozbirku smo počeli skupljati negdje 80. godina fotografije i nastavio se sa ovim predmetima povijesnim. Mic nastavilo se da bismo 1994. godine napravili proslavu 450 godišnjice prvi pisanik tragova Privešća. I tada smo izdali knjigu. Sada smo u starom žutnom dvoru kraj pogrebnih kova koja su gotovo prije 90 godina sagradili mještani Stolar Skube i Kovač Bahorić. Ideja je uz konzervatore da bi se ta kova restaurirala, ali ova se jednostavnije, a ne žele da bi bio dobar primjerak za čuvanje kao jednostavnih pogrebnih kova. Godine 1800. kada već ovdje Karolina već postoji, gradi se ova cesta Luizijana. Dovršetkom te ceste počinje procvat našega kraja. Ženske članice su zadnjih godina baš jako puno napravili na očuvanju zidnjaka, stolnjaka, ručnika i postavile su ovdje izložbu. Prvi poticaj je bio od Vlaga Valiskolapis, ja mislim da je negdje 2006. 2007. godina, zahvaljujući gospodinu Milanu Mediću. Mi smo napravili jedan projektić za obnovu miljokaza, s kojim smo mi ovdje određeni. Nalazimo se 15 milja von Fiume od Rijeke i 3 milje od Karlovca, Karlštata. A tu još i piše da smo 590 stopa nad morem. Ovdje je riječ o poštanskim miljama, austrijskim poštanskim miljama, koja je iznosila 7400 metara otprilike. Sljedeći projekt je bio europski projekt Mladi na djelu, iz kojega smo obnovili prostor za susrede sa Slovencima dolje kraj Kupe i izvor potoka. Mi smo ovdje stavili informacijsku ploču na kojem smo to opisali kao mjesto susreta. Jer tu se je dovodila stoka na pojilo, kupalo se tu, bio je nekada mlin sa 4 kotača, išlo se gazom preko Kupe u Sloveniju i obrnuto. 2011. godine mi smo stvarili jedan europski projekat Mladi na djelu iz kojega smo ovo sve očistili jer je bilo zarasla džungla. Obzidali smo ovaj izvor i popravili ove zite, dodali ove kamene ovdje. Pokušavamo reći, evo, pokušavamo tu prošlost prikazati, te ljude koji su toliko se odricali, a nisu imali takve materijalne mogućnosti kakve mi imamo sada, pa možda možemo i mi, i možemo. Vrijedni ljudi, vrijedna sloga nekada, danas možda je to malo turobnije. I zapravo sve skupa kad to saberete, onda ćete vidjeti da je naša prošlost, povijest zaista, zaista lijepa i vrijedna.